Stoga, zakon je bez sumnje svet, a zapovjed i sveta i pravedna i dobra. Rimljanima 7. poglavlje 12. redak. Zakon je svet, pravedan i dobar. Kao vrhovni vladar svemira, Bog je postavio zakone upravljanja ne samo za sva živa stvorenja, već i za prirodu. Sve, bilo malo ili veliko, živo ili neživo, podložno je čvrstim zakonima koji se ne mogu zanemariti. Nema iznimaka od tog pravila, jer ništa od onog što je božanska ruka stvorila, božanski nije zaboravio. Jedino je čovjeku u vrhunskom dijelu svojega stvaranja Bog dao savjest da shvati svete zahtjeve božanskog zakona i srce sposobno da ga voli kao sveto, pravedno i dobro mjerilo života. Zato se od čovjeka i očekuje neodložna i savršena poslušnost. Ta vlast ne dopušta nikakvo roditeljsko tlačenje niti dječju neposlušnost. Gospodin je pun ljubavi, milosti i istine. Njegov zakon je svet, pravedan i dobar i roditelji i djeca ga moraju poštovati. Pravila koja trebaju upravljati životom roditelja i djece izviru iz srca beskonačne ljubavi i Božji obilni blagoslovi počivaće na roditeljima koji u svojem domu primjenjuju njegov zakon i na djeci koja ga slušaju. Treba se osjećati zajednički utjecaj milosti i pravde. Ljubav će se i vjernost sastati, pravda i mir zagrliti. Psalam 85. 10. redak. Obitelji kojima se tako upravlja hodit će Gospodnjim putem, čineći pravdu i sud. Neka se mladi upravljaju prema ovom božanskom mjerilu i neka nikada ne budu zadovoljni nižim ciljevima. Ne hodajte oklijevajući, već čvrsto u sili i milosti Isusa Krista. Njemu je predana sva sila na nebesima i na zemlji. Potražite utočište u Isusu Kristu, sklopite s njim u vjeri čvrst savez, da ćete ga ljubiti i služiti mu. Budući da je Božja zapovjed sveta i pravedna i dobra i da je odraz božanskog savršenstva i karakter oblikovan poslušnošću tom zakonu, bit će svet. Krist je savršeni primjer takvog karaktera. Obilje Božjeg mira, radosti i blagoslova želim svima u novom danu.